Danas razgovaramo o ideji slobode. Zašto 2025. Upravo tako formulirano pitanje treba biti u našem fokusu. Pitamo gosta, jednog od ključnih ljudi inicijative za Hrvatsku sloboda, redatelja Hrvoja Hribara. Dobar vam dan, dobrodošli na Ideje.hr. Dobar dan, lijepo je kod vas. Hvala vam puno. Hrvatska sloboda bi trebala biti što? I zašto nije ako 2025. Više od 1000 osoba iz javnog života i gotovo 200 udruga ima potrebu potpisati peticiju za to? Sad mala retrospektiva inicijative posrijedi je neka vrsta deklaracije koju su sastavili predstavnici najugroženijih grupa jednog političkog trenutka, počevši od kulturnjaka, predstavnika strukovnih udruga, umjetnika, zatim novinara, znanstvenika, sveučilišnih ljudi. Dakle, posrijedi je ona grupa koja je primila neki prvi udar šoka nakon ljetnih događanja u Hrvatskoj i doista sažeto i otvoreno deklaracija kaže za Hrvatsku slobode. Zato što Hrvatskoj u ovom trenutku nedostaje čitav niz sloboda, sloboda govora, sloboda djelovanja, sloboda stvaranja i možda na prvom mjestu sloboda od straha. Inicijativa ima smisao da neke vrlo jednostavne misli podijeli široko, ponekad su jednostavne misli temeljite i valja nad njima zastati, jer elementarne stvari su došle u pitanje kroz ove događaje ljetos. A jednako tako rekao bih da je to glas koji smo pustili da se vidi i da ljudi čuju na neki način koliko nas je i da na neki način počnemo polako pobjeđivati strah. Možda prva sloboda na koju ja pomislim je sloboda od straha, jer ljude je jednostavno strah. Ljude je strah za život, recimo zato što su dobili prijetnju smrću. Strah ih je od batina, zato što im je neko obećao batine. Oni koji nisu dobili toliko direktnu poruku, strah je atmosfere, pa se boje za obitelj, za karijeru, za posao. I možda je prvi posao nas u ovom trenutku, ili naša prva intencija bila da počistimo tu atmosferu straha. Mislim, Talijani kažu da hrabrost dolazi od straha. Dakle, prvi korak je da prihvatimo taj strah i da iz njega idemo prema hrabrosti, jer je očito put dosta dug. Mi ćemo se dosta dugo vremena, kako je počelo, družiti sa mučninom političkog trenutka koji neće tako skoro stati, jer takve su okolnosti izvana, takva je situacija kod nas, mi smo gotovo uvijek spremni da krenemo u neku lošu situaciju, takva nam je karma. I meni se čini da oni koji mogu govoriti, a mi imamo tu privilegiju, mi koji živimo u sjeverozapadnoj Hrvatskoj, da još uvijek možemo javno govoriti, možemo preuzeti na sebe taj osobni rizik kojeg je možda u nekim drugim sredinama u Hrvatskoj doista ludo hrabro i bespotrebno hrabro preuzimati. I eto govorimo. Ne? Najprije smo, vratimo se nakratko na ljeto, najprije smo doživjeli u Benkovcu pritisak na festival Nosi se, koji je nakon toga de facto otkazan, pa je nakon toga uslijedio pritisak u Zadru, otkazana je projekcija filma Mirotvorac posvećenog ubijenom hrvatskom policijskom dužnosniku Rajhl Kiru u Osijeku. Nakon toga je uslijedio nasrtaj u Šibeniku koji nije uspio i međutim nakon toga ponovno nasrtaj u Velikoj Gorici, uspješno otkazivanje još jednog festivala. Ali nisu stvari počele ovog ljeta u Benkovcu. Stvari su počele ovog ljeta na konjičkom trkalištu s one strane Save u jednoj koreografiji koja je evocirala mnoga sjećanja nas koji smo stariji, koji smo pratili kako su se stvari razvijale krajem 80-ih. Taj događaj je imao svoje, kako bih rekao, imao i svoje predgrupe
koje su evo ispod prozora tamo mog ureda u središtu grada pjevali pjesme koje mislim da ne bi trebalo pjevati i zazivali jedan režim koji ne bi trebalo zazivati i držali ispruženu pesnicu pod kutem pod kojim je možda ne bi trebalo držati. I u svakom slučaju da se nije to dogodilo kao inicijalni poziv, da se oslobodi jedna enormna količina ljudske gluposti i zaborava svega što se dogodilo, ne bi se poput grude snijega događalo sve ovo drugo. Ne? Imamo još jedan uzorak koji je meni zanimljiv, a to je dakle nasrtaj u malim sredinama na ljude koji možda nisu dovoljno vični ili možda nisu uopće očekivali i mislim da nije ni potrebno očekivati od njih da budu spremni za takve situacije kako bi se možda izolirane od nekih većih sredina u kojima bi dobili adekvatniju javnu podršku prisililo na šutnju. Slažete li se ili ne? Pa, mislim, moguće, meni se čini da ljudi nisu očekivali da će im se dogoditi nešto što im se nikad prije nije dogodilo. Ne? Mi se očito nalazimo na početku... Posljednji put u Velikoj Gorici, 20 km odavde. Posljednji put u Velikoj Gorici, 20 km odavde i to je možda kada govorimo o bojama straha i nijansama, to je možda ova zadnja kategorija neodređenog straha. Mislim, dogodilo se to da je jedan konceptualni umjetnik nekome bio neprihvatljiv i da je neko pokušao rearanžirati događaj i da su čestiti ljudi koji su organizatori rekli ne prihvaćamo cenzuru. U Ustavu piše da je cenzura zabranjena, prema tome ukoliko ne možemo održati cijeli program nećemo održati ništa i mislim da je to vrlo korektno i da je to vrlo dobar potez od njih iako nam je mučno od njega. Ne? Treba li očekivati ponovno u malim sredinama pritiske na male festivale, na mala događanja, na male izložbe, na umjetnike koji nemaju nikog blizu možda da im da adekvatnu podršku u tom trenutku? Vidjet ćemo šta će se dogoditi. Mislim, s obzirom na neka najnovija događanja, neka najnovija kadrovska rješenja koja prebacuju fokus sa umjetničkih i kulturnih događanja na čitavu medijsku scenu, govorimo o imenovanju novog direktora HINA-e i tako, možemo reći da se sa malih festivala i malih događaja možda dolazi red na velike događaje i na velike festivale i na velike kulturne institucije. Ne? Prije nego što pređemo na tu širu sliku, samo još par detalja vezanih za ovo ljeto. I još jedna bitna razlika, meni se barem čini, između s jedne strane Šibenika, a s druge strane Velike Gorice, Benkovca i Zadra, je u tome što su ključni ljudi u Šibeniku od gradonačelnika do načelnika policijske uprave poručili da se njima neće događati takve stvari kao što je ono u Benkovcu. S druge strane, kada je postalo jasno da postoji problem sa zadarskim prikazivanjem filma Mirotvorac, gradonačelnika Zadra nije bilo nigdje za čuti ni za vidjeti. Gradonačelnik Velike Gorice također je ostao na jednoj neutralnoj izjavi čuđenja zbog događaja. Pa onaj ko zna Dalmaciju, zna da je Šibenik u zadnjih 10-15 godina razvoja naprosto postao jedan drugačiji grad od svih drugih gradova u Dalmaciji, da u Šibeniku vlada jedna, moji prijatelji Šibenčani odbijaju te komplimente često, ali to je objektivno jasno da u Šibeniku vlada jedna atmosfera tolerancije, razumijevanja toga da razni ljudi imaju različita opredjeljenja, da je zavičaj snažniji u integraciji nego što ideje razdvajaju ljude i Šibenik dobro plovi. Šibenik, ako bi politički dijagnosticirali, Šibenik kao da živi još uvijek Savez za Europu. Šibenik je grad u kojem konzervativni gradonačelnik zna da će izgubiti izbore ukoliko govori protiv partizanske tradicije i tako dalje, jer je ona jednostavno tamo neumitna i postoji taj neki fair play, to je neki kao zadnji ostatak, on je Atlantida nekog nastojanja da imamo neku civiliziranu, konzervativnu elitu i ona se nekako u Šibeniku, ko bi rekao u Šibeniku, Šibenčani nisu poznati kao svirači klavir čembala i kao elitisti i kao najnježniji ljudi na svijetu, međutim upravo je ta neka njihova autentičnost
omogućila da prodru kroz bullshit ove hrvatske gluposti i na neki način ovladaju. Nemojmo ih previše hvaliti jer sve je labavo i hodamo kao po nekom trusnom tlu i po vulkanima, ali Šibeniku se svi disi i Šibeniku svi zavide. I onaj bivši glavni grad Dalmacije koji je sjeverno od Šibenika i nikako se ne može sastaviti sa svojim identitetom, niti onaj doista glavni grad Dalmacije, velik, južno od Šibenika, koji ima traume od suviška svojeg identiteta, ja bih tako rekao. Slažete li se sa mnom da nakon peticije, odnosno apela koji potpisuje, ponovit ću još jednom, gotovo 200 različitih organizacija civilnog društva i više od 1000 uglednih pojedinaca, je li vas iznenadilo da je zapravo slijedila na neki način gromoglasna tišina? Pa ja nisam osjetio gromoglasnu tišinu. Institucija, države. Gromoglasnu tišinu, država očito nema što da kaže. Dakle, apel, možda govorimo o nečem što nije vašim gledateljima dovoljno blisko, apel je imao svog adresata. Ne? Dakle, okupljeni su se obratili, ajmo reći, državnim vlastima i vladi, pitali ih, imali pilota u avionu, na neki način, znate li vi što radite, ili vi ne možete, ili ne želite, ne, to jednostavno nije jasno, i referiralo se na neku ideju državnog, odnosno društvenog ugovora, ustava u kojem su zajamčene neke slobode i neka prava, i apeliralo se na tu neku pretpostavku da se na taj ustav nadograđuje nekakve službe, neke institucije koje bi trebale raditi svoj posao i omogućiti, ajmo reći, kulturi slobodno odvijanje, a građanima da imaju dostup kulturi, novinarima itd., kao što stoji u samom Ustavu. I utoliko smo očito postavili pitanje koje je unatoč svojoj jednostavnosti bilo preteško za težak trenutak. Ne? Ja mislim da se i vlada, tako mi izgleda, više kao nekom režiseru koji pokušava ući u psihologiju lika, da se vlada isto nalazi u nekom teškom trenutku. Ima jedna rečenica u samoj deklaraciji koju sam se sad sjetio, se reklo, zašto to radite demokraciji, jer to je okvir od kojeg sami ovisite, jer svi nekako imaju dojam da te ideje koje su se oslobodile i da ti ljudi baš ne trebaju baš nužno ove vodeće persone u ovoj vladi, oni bi znali dalje i bez njih, jer u tom algoritmu u kojem oni žive nema potrebe za eurokratskom diplomacijom niti administracijom. Oni bi to drugčije administrirali. U nekom idealnijem svijetu, što bi bila ispravna reakcija ministrice kulture nakon prve vijesti iz Benkovca? Pa ja sam možda naivan. Ja sam mislio da je logična reakcija svih da sjednu u svoje službene automobile i da dođu u Benkovac. Kao prvo, Benkovac ima, neću pričati puno o Benkovcu, gradu u kojeg sam inače zaljubljen, kao i krajobrazno i ljudski i nekako Don Kihotski, često boraveći u Benkovcu, zamišljam šta bi taj kraj sve mogao, u tom provansalskom krajoliku, to je primitivansa, Wyoming i to je čudesan jedan prostor koji zaista žeđa za razvojem, međutim nećemo te razvoje tako brzo vidjeti, moj idealizam je splasnuo naglo. Ministrica je pokušala, rekao bih na neki način, umanjiti problem, odnosno svest ga na neke gabarite koji su možda njoj prihvatljivi, premijer čak i više. Možda su međutim poslali krivu poruku upravo tim ignoriranjem problema onima koji bi htjeli ovakve probleme češće i ponovno vidjeti. Pa mislim, to je iz udžbenika psihologije, taj obrazac, a mi ga poznajemo kao redovitog, u domaćenu, da se stvari minimiziraju, da se ignoriraju, da se vi zapažate problem, da vam neko kaže da ste histerični,
da neko kaže da se boji za vlastiti život, a onda mu se rugate kako se u ovako jednoj sigurnoj zemlji neko može bojati za svoj vlastiti život. I to je očito jedino što su u tom trenutku mogli smisliti da uđu u ono što se zove denial na neki način. Mislim, snimljeno je, sad vam govorim kao filmski redatelj, kao čovjek kinoteke, jer snimljeno je barem 100 filmova o dolasku fašizma na vlast. I svi imaju, neka su remek djela, i svi imaju istu dramaturgiju i promatrate iste faze, ne? Kako mali građanin ili mali konzervativni građanin prvo se fašistu smije, onda ga ignorira, onda mu se pokuša pridružiti i onda je već kasno. Nedavno sam intervjuirao Tonina Piculu, koji je govoreći o ovoj situaciji rekao da Hrvatskoj prijeti atmosfera u kojoj bi različite veto skupine na ime prava koje traže za sebe uzimali prava onima koji im se ne sviđaju. Je li to zapravo, uklapali se to u neku od ovih faza? Pa očito, mislim, ne možemo predvidjeti kako će se stvari razvijati, ali ne čini mi se da je ovo bila moda jednog ljeta. Ne čini mi se da su oni novinari i kolumnisti koji su vrlo simpatiziraju vlasti, koji su osjetili potrebu da budu produženi glas te ideje, da su to samo sitni hirovi ljeta, da su ti ljudi sasvim u pravu. Mi smo slušali i od znanstvenika koji su pokušavali relativizirati problem odlazeći toliko daleko da propituju čak u ovom slučaju i jednu umjetničku vrstu, odnosno konkretno performans. Naime, organizatori festivala Nosi se, nakon svega što se dogodilo, odlučili su za jedan performans gdje su puštali propovjed Mate Uzinića i usput donosili kamenčiće na praznu pozornicu. A onda je čitav taj performans koji je bio zamišljen kao slanje poruke sveden na vaganje tih kamenčića i smislenost ili nesmislenost performansa kao takvog. Ovo mi se sviđa, da je možda kao zadnji potez kojem su mogli pribjeći da puste govor jednog hrvatskog biskupa, ne? Što je na neki način zadnji stadij onog što su oni htjeli s početka, jer oni su ponudili publici tamo najnagrađivaniji hrvatski film koji je institucionalno proizveden, kojeg je proizveo čovjek koji je dobio najveću državnu godišnju nagradu za jedan drugi film, lani. Doveli su najgledaniju predstavu u zadnjih 15 godina, mislim koja 15 godina traje, i nekako mi se čini kao da su mislili da su sigurni, da su djela koja nude svojoj javnosti nekako osigurana javnim priznanjima, institucionalnim okvirom i svime time. I u trenutku kada je došlo do te pobune, kad su dovedeni ti borbeni psi, mladi navijači koji nešto zamjeraju hrvatskoj kulturi, odjednom smo dobili jednu vrlo jasnu sliku da to nekome ne vrijedi ništa, a da državnim tijelima to vrijedi upravo toliko da ne smatraju da je bitno da to obrane. I to je bila možda užasno značajna točka i dozvolit ćete poziciju moje struke, ako pogledate potpisnike i tako, vidjet ćete da su filmski i dramski umjetnici vrlo prisutni. Ne? Naše gledanje na stvari je vrlo jedno. Kao prvo, mi svi nosimo jednu traumu, ja osobno, onog pohoda na hrvatski film i na institucije hrvatskog filma koji su se događale tu prije 7 godina, koje su bile jednako vulgarne, jednako besmislene. Mi se pitamo, dobro, mislim, šta će biti s našim sustavom, šta će biti s našim djelima, šta će biti s budućnošću naše profesije, ukoliko netko odbacuje apsolutno sve, kako bih rekao, sve adrese
koje stoje iza tih dijela. Govorim sad o Pulskom festivalu koji je dodijelio Grand Prix, Hrvatskom audiovizualnom centru koji je dodijelio sredstva. Ne znam da li je Hrvatska radiotelevizija sudjelovala ili ne, ali ukoliko neko na taj način obezvrjeđuje nešto što dolazi iz mainstream kulture Hrvatske države, se pitamo da li ta država baš ima budućnost, ne? Kako uopće tumačite taj strah od onoga što bi kultura mogla izazvati, što bi kulturni programi i čak i ovako mali, slabo financirani, skromno producirani mogli izazvati ako izazivaju takav bijes poput onog kojim smo svjedočili na ovih nekoliko mjesta tijekom ovoga ljeta. Znači da je kultura potencijalno možda i opasnija nego što ljudi koji se bave, i moćnija i utjecajnija, nego što ljudi koji se bave kulturom često imaju osjećaj da jest. Pa u tom smislu je kultura dobila jedan vrlo perverzni kompliment i došla je konačno u svjetlo javnosti. Vaše pitanje mi je zanimljivo, nisam dovoljno pametan da njega odgovorim. Ima jedan zgodan slogan skovan u Gorici koji kaže non aver paura di kultura, jer taj strah od kulture na različite načine, u različitim slojevima, u različitim ideološkim zrcalima je nešto što kulturu doista prati. Primitivan čovjek se silno boji kulture, a mislim da u ovom trenutku možda očito nije u pitanju negativna fascinacija nekim kulturnim dijelom, već naprosto osjećaj da su kulturnjaci ta nezaštićena idealna meta koju se može na neki način cipelariti. Jer ono što su pokazali, koliko sam ja vidio, zahtjevi i reakcije prosvjednika su pokazali, ali totalno ne nerazumijevanje, nego elementarno nepoznavanje o čemu se tu uopće radi. Dakle, jedna volja za manifestacijom nasilja je možda tu nadilazila svaki mogući stvarni povod, bio on temeljen u krivom ili pravom razumijevanju predmeta tog nasilja, ne? U raspravama koje su uslijedile u javnosti, primijetio sam nekoliko puta da se pokušala povući paralela između prosvjeda ljudi odnosno akcija ljudi u Benkovcu sa performansima, odnosno prosvjedima protiv molitelja na Zagrebačkom glavnom trgu koji se odvijaju. Sad, slučajno ili vrlo svjesno i vrlo lukavo zapravo miješanje, odnosno stavljanje u isti koš prosvjeda i de facto zabranjivanja. I pokušaj da se to izjednači. Da, mislim da asimetrija je tu apsolutno razvidna. Ne? To je kao kada Trump optužuje evropske zemlje za zabranu slobode govora zbog toga što penaliziraju fašizam, ne, i hate speech i takve stvari, ne. To je ta naprosto tipična retorika Vuka i Janjeta, ne, to je govor nasilja, to je analni govor nasilja, ili to je u stvari burleska, ne. Mislim da bilo koga danas da zaustavimo sada na ulici i pitamo za što smo se borili u Domovinskom ratu, odgovor bi bio za slobodu. Ali ako ćemo živjeti u društvu kojem će netko propisivati što je dozvoljeno, pogotovo u sferi kulture, koja je onda razlika u odnosu na bivšu državu? Ne bih sad uvodio bivšu državu jer je kulturna politika bivše države bila značajno kompleksna. Čemu sva borba za slobodu, ako je rezultat te borbe za slobodu, za koju se svi u Hrvatskoj pozivaju, situacija u kojoj će biti propisano koje su umjetničke slobode dozvoljene, koje nisu. Čini mi se da se suočavamo sa elementarnim ignoriranjem jedne od ključnih postavki vezanih uz osamostaljenje Hrvatske i ideju koja je vodila u konačnici i branitelje za koje neki od ovih prosvjednika tvrde da ih sada predstavljaju. Mi smo suočeni sa jednim generalnim zaboravom svega, i bivše države i onoga šta je bilo u Domovinskom ratu i kako se on odvijao i koje su se tu silnice uplele i šta su ti hrvatski umjetnici i kulturnjaci radili u Domovinskom ratu, pa šta su se sunčali, ne? Nisu.
kakva je to izgledala dinamika je nešto što mi jednostavno potiremo da bismo na mjesto te zaboravljene povijesti uspostavili mit, jedan plemenski mit. Ne? Nije čudno da je prošlo da nakon 35 godina dolazimo u ovo stanje, jer je dovoljno ljudi pomrlo, dovoljno ljudi zaboravilo. Protagonisti, ako ništa drugo, ove ljude koje vidimo na ulicama su neka djeca koja su rođena poslije rata ili su to neki ljudi koji su bili djeca za vrijeme rata i oni upravo na zaboravu grade ovu mitološku sliku koja je patološka, ona je patološki glupa, ona je jednostavno, ona se temelji na nizu apsurdnih neistina na neki način. I sad kad vi mene pitate za koju smo se slobodu borili, sloboda je jedna riječ koju možemo različito interpretirati. Neki interpretiraju onim grafitom, naša država, naša pravila. Naša država, naša pravila. Zbog toga mi podsjećamo na jedan oblik slobode, jedan oblik države koji se zove Republika, kao sustava koji se temelji na nekom dogovoru, na nekom ustavu i na nekom konceptu koji je zapadnoevropski i koji je različit od nekih drugih struktura koje također možemo zvati država. Jako puno se ovog ljeta afirmira nešto što ima ime države, to je nezavisna država Hrvatska, koja uopće nije bila država, ili ako je bila država, nije bila država u smislu koji mi razumijemo na neki način. Ne? Nakon ovog ljeta neke stvari naprosto više se ne mogu vratiti na neko stanje prije. Što priželjkujete da se dogodi ili da se počne događati u zemlji sada, a čega se bojite da bi se moglo nastaviti događati? Ja priželjkujem samo to da ljudi budu budni, da osvješćuju stanje i da čuvaju ovu atmosferu, što bi rekao neki patetični konzervativac, zajedništva, koja se rađa upravo iz ovog potresa, i da idemo dalje na neki način. Ono nema nikakve sumnje da će normalna Hrvatska pobijediti ovu devijantnu, jer ova devijantna nema na neki način drugog utemeljenja, osim što je osvojila neke institucije, zbog te neke političke dinamike koju ja ne želim sada analizirati, kako se dogodilo da su baš ti neki ljudi zauzeli te neke institucije. U dugoj pruzi mislim da će se Hrvatska normalizirati. Žao mi je što ćemo trošiti na to svoju energiju. S druge strane mi je drago da se u jednoj Žabokrećini probudila neka energija, pa makar na ovako dramatičan način, jer Hrvatskoj nedostaje energije, nedostaje akcije, nedostaje spremnosti, nedostaje jasnih slika. Kako bi rekli Amerikanci, shit hit the fan, i kako je dotjeralo cara do duvara, što se kaže na Balkanu, to je neka prilika da se nešto pokuša. Ne? I utoliko postoji i neko, neću reći zadovoljstvo, ali postoji neka pozitivna energija koja struji iz ove drame kroz koju prolazimo. Iščitavate veću snagu hrvatske kulture nego što ste možda mislili da ima prije 6 mjeseci, godinu dana? Mislim, ili se zapravo otjelovljuje ta snaga za koju ste pretpostavljali da postoji? Hrvatska kultura je jedna jako duga tema, ali postoji nešto što ja zovem hrvatska normalnost i potreba normalnog građana da živi u miru sa svojim susjedima, u miru sa samim sobom i da se raduje nečem stvorenom. Ne? I ja apeliram na tu normalnost, jer dobra djela, kao što dobri filmovi otkrivaju svoju publiku i kad se misli da je publika umrla i da su filmovi nekomunikativni, kao što predstave pronalaze svoje vjerne gledatelje i muzika slušatelje, imamo razne vrste glazbe, tako sam sasvim siguran da kultura, ne govorimo o praksi i o doktrini jedne profesije ili niza profesija, nego kao neki osnov i dalje ima priliku. Ne? Upravo svemu ovdje ima priliku. Ne? Dotakli smo se malo odnosa države prema kulturi u kontekstu ovih incidenata. Uopće vaša percepcija odnosa prema kulturi Republike Hrvatske, odnosno vlasti, odnosno ministarstva zadnjih godina? Da, hvala na tome što to primjećujete. Mislim,
kulturno područje u Republici Hrvatskoj je, kao i obrazovno, konačno je sustavno zapušteno već decenijama. Imate jednu krhku u stvari zajednicu koja se ne može osloniti na, više na javne institucije, javne medije kao što je to mogla nekad. Ali ministrica da je ovdje sada s nama bi sigurno uzvratila diktiranjem niza uspjeha za koje je uvjerena da ih je ostvarila zajedno sa svojim ministarstvom. Moguće. Ali? Ali kultura je, previše puta smo rekli riječ kultura, devalvirali smo je u ovom dijalogu. U neoliberalnom kapitalizmu vi kulturno djelovanje možete ograničiti, obuzdati, sasjeći bez da izvedete borbene pse na ulicu. Ovako. Ne? I taj proces itekako traje. Ne? U mnogim elementima je kultura značajno pothranjena, financijski zapuštena, socijalna pozicija umjetnika je krajnje kritična u raznim kulturnim djelatnostima. Pokidane su veze između javnosti i kulture, to je na neki način tema od početka. I kako bi rekli, samo nam je još trebalo to da imamo čitav sektor izložen na streljani ovih najnižih mogućih strasti, gdje se ljude proziva da su neprijatelji zemlje, gdje se proziva da su paraziti i tako dalje. Ta ideja da je kultura parazitska nije nužno samo teza ekstremne desnice, ne, ono se prosijava kroz cijeli niz praksi, kroz cijeli niz lažnih uvjerenja i ideologija. Mi kao da živimo u neko doba praznovjerja gdje imamo jako puno sljedbi koje vode u potpuno krivom smjeru po meni. Kako tumačite da sve ove godine, ja se, vjerujem vi još i češće, maltene u nekom vrlo ubrzanom ritmu iz početka susrećem sa onim pričama, spomenuli ste ih, pretpostavljam da ste na njih mislili u ovom kontekstu neoliberalizma, o tome da bi kulturu trebalo pustiti na tržište. Kako je moguće da ti isti ljudi koji se onda vrlo često zalažu i za očuvanje nacionalnog identiteta i tako dalje, nisu svjesni da je upravo kultura u konačnici ključna linija obrane bilo kakvog identiteta i da te njihove floskule mogu završiti samo sa potpunim urušavanjem i prepuštanjem plimi nečega što dolazi na prostor kulture iz nekog drugog, većeg, moćnijeg okruženja, a što uopće možda ni tamo se ne smatra adekvatnom doprinosom kulturi. Oni ne znaju šta govore. Mislim, sada počnemo objašnjavati na koji način jedna civilizirana demokratska zemlja održava svoj sektor kulture, opet bi bilo na neki način tjeranje vode na svoj mlin. Činjenica je da demokratska država, zovimo je republikom, koja počiva na nekom konsenzusu, na nekom društvenom ugovoru i na nekom setu pravila i vrijednosti, je u opasnosti i u totalnoj krizi, u Hrvatskoj na jedan način, u cijelom svijetu u nekim drugim zemljama na neki drugi način. Međutim, jedine zakovice, jedine stanice koje mogu zaustaviti taj proces osipanja su javne institucije. Ne? Škola, sveučilište, bolnica, kulturne institucije, javna televizija. I kad uzmete tu sliku u vidu, i kad pogledate koliko smo mi u Hrvatskoj napredovali u razaranju svih svojih javnih institucija, vidite da smo zaista daleko napredovali prema kraju Republike i prema kraju nekog demokratskog poretka. I tu je neko zanimljivo proturječje jer se slijeva zaista puno gotovine u Republiku Hrvatsku iz izvora dobročinstava i nešto od ovog gospodarstva koje imamo i ne možemo reći da nam nisu veće plaće nego što su bile ranije, ali tu se ne vidi nikakva osnova nekog budućeg razvoja. Ne? Jeste li jako pesimistični? Pa ne, pokušavam ne biti pesimističan jer vjerovatno nas katastrofe pokreću. Ne? Rekli bi dinosaurusi. Da.
Neka to bude onda kraj. Puno vam hvala na ovom razgovoru. Dragi gledatelji, hvala i vama na praćenju Ideja.hr. Svakako se pretplatite na naš kanal, tako ćete nas uvijek moći pronaći i nećete propustiti ni jednu epizodu.